Porodici Cerovac koja je teškog imovnog stanja potrebno je sve jer u ovoj kući niko ne radi, a trudna supruga je u Banja Luci sa malim trogodišnjim Milanom koji boluje od leukemije. Otac Zalibor zahvalan je za svaki mogući vid pomoći jer 35 maraka dječjeg doplatka su jedino redovno primanje ove porodice. Danas je u boljem stanju nego kako je otišao tamo u Banja Luku. Tako su mi rekli doktor i tako. Šta kaže ljekari, kakva je prognoza i šta je sve potrebno za liječenje? Potrebno je to novčana pomoć i ova pomoć, sve tako. Vi ste bez primanja, bez išta? Bez išta. Prima samo supruga djeti doplatak 35 maraka. Mladi Srpske demokratske stranke osim prigodnih paketa uručili su i novčanu pomoć, ali očekuju da se i druge stranke, organizacije i pojedinci uključe u ovu akciju. Pa evo me predsjednika gradskog odbora Srpske demokratske stranke gospodina Obrana Petrovića, u ime aktiva mladih, mi smo danas uručili novčanu pomoć. Ja koristim ovu priliku da pozovem sve političke partije, sve ljude koji mogu da pomognu malom Milanu i da on u svojoj borbi istraje. A mi ćemo u narednom periodu pomoći u prijevozu, u svim onim sredstvima koje mognemo da istrajemo u ovoj bitci. U narednim danima bit će otvoreni račun za pomoć ovoj porodici kako bi se lakše izborila sa bolešću malog Milana.